Poštovani gospodine Staziću, u vašoj raspravi i izlaganju u ime kluba spomenuli ste riječ ustaštvo, proustaštvo, ovdje se malo slabije čuje. Gospodine predsjedniče, treba će je malo tehnički popraviti da mi ovdje u ovim zadnjim redovima bolje čujemo. Pa ja se ispričavam ako nešto krivo kažem, a vi kasnije replicirate, kažete da to niste rekli. Tim vašim spominjanjem ja sam zaključio, a vjerojatno i hrvatska javnost, da pokušavate prilijepiti etiketu ovoj budućoj hrvatskoj Vladi da bi ona bila ili je proustaška Vlada. Ova Vlada nije i neće biti proustaška Vlada, govorim kao oporbeni saborski zastupnik. Ona može biti samo sposobna Vlada ili nesposobna Vlada. Vlada koja je u stanju rješavati probleme građana ili nije u stanju rješavati probleme građana, a to ćemo vidjeti narednih mjeseci. Dakle, jedino repliciram u tom smjeru i u tom smislu, ako ste to izgovorili, ja procjenjujem ako ste izgovorili, a čuo sam tu riječ, jednu od tih izvedenica, tumačim to kao pokušaj etiketiranja ove buduće Vlade kao proustaške Vlade i to želim jednostavno demantirati. Druga stvar koju ste spomenuli, Bleiburg, išli ste na Bleiburg i nećete na Bleiburg. Ja smatram kao oporbeni saborski zastupnik da Hrvatski sabor mora i treba biti pokrovitelj manifestacije u svibnju mjesecu u Bleiburgu. To ste vi ukinuli, stvar vaših ideoloških stavova, ali sada se stvaraju vjerojatno nove okolnosti da će se stvoriti pretpostavke da Hrvatski sabor o tome raspravi i ponovo donese odluku i preuzme pokroviteljstvo nad Bleiburškom manifestacijom 15. svibnja svih narednih godina. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Odgovor uvaženog zastupnika Stazića. Donekle ste me ipak malo krivo shvatili i niste dobro čuli. Ja sam pozvao premijera Oreškovića da se odrekne ministra, kandidata, da se odrekne kandidata koji očito je po svemu, po citatima koje sam naveo, zauzima proustaške stavove. Ako to ne učini, onda ja mogu shvatiti da se on s time slaže i time će priskrbiti etiketu toj Vladi nepotrebno, i to sam rekao. Nemojte to raditi, to je nepotrebno. Što će vam takav ministar? Što će vam to? Ne trebate. Pa imate bolji. I spomenuo sam gospodina Jasena Mesića, pa divan kandidat. Zašto se sada umjesto Jasena Mesića odlučiti za nekoga koji ima evidentno proustaške stavove? Kažete da Vlada ne može biti proustaška ili antiustaška, nego može biti samo uspješna ili neuspješna. Netočno, to vam je nelogično. Jedna Vlada može biti i uspješna, a da je recimo fašistička. Može. Rješava probleme građana. Zapošljava ih. Pa Hitler je naišao na nezaposlenost ogromnu, sve ih je zaposlio. Doduše u ratnoj industriji, doduše je počeo rat, ali oprostite, njegova Vlada s tog aspekta ekonomskog je za Nijemce bila uspješna Vlada. I nije to samo jedini kriterij da neko uspješan ili ne, nego koja je njegova ideologija. To je važno. To je važno za jedno društvo. Na kojim osnovama, koje vrijednosti zastupa. I meni nije svejedno koje će vrijednosti zastupati ministar kulture. Nije u mojoj državi. I zato je to meni neprihvatljivo. I još samo za Bleiburg, ja mislim da treba ići na Jazovku i na Teznu. Tamo su bili zločini i tamo se pokloniti. A ona manifestacija u Bleiburgu najprije nije pod kontrolom naše države. Tamo mi ne možemo uredovati, naša policija. I mi ne možemo ništa napraviti ako se tamo rade karmine za NDH. Ne možemo. Ali ja mislim da suvremena, ova naša Hrvatska država ne treba sudjelovati u karminama u NDH, ali treba se pokloniti žrtvama koji su nevino pobijene u Jadnom, Teznom i na drugim stratištima. To je moj stav. Vrijeme.